država u svetu danas u kojoj potpredsjednik vlade na državnoj televiziji označuje javno građane koji moraju biti ubijeni. I ja vam prenosim riječi onoga počinci NATO pakta. Krematorium ubiju nas više i u zemlju Bože i izvršenje Izraelu. Onima sa njihovom nepravdom i sa njihovim zločinima. Prvi zakon na kojem ćemo mi insistirati kada vi dođete na vlast. Partijska ni programska bitka. Ovo je borba. Zato je krajnje vreme. Do we have a range? Use me as what happened? What did you steal from your old friend Bernard? What? He and I had a chat on you. I asked you about my shoulder. You exactly what